Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u Dnevnik Osječke televizije. Evo što smo za večeras pripremili. Započela primjena samotestiranja učenika i u školama Osječko-baranjske županije. Posjetili smo jednu od osječkih osnovnih škola i saznali rezultate. Kako bi se bolje povezali s matičnom zemljom, predstavnici hrvatskog naroda iz Crne Gore došli u posjet Osječko-baranjskoj županiji. U posljednjim satima zimskog prijelaznog roka NK Osijek u svoje redove doveo veliko pojačanje. Lovrić Osijekov iduće 4,5 godine. Prošloga petka ravnatelji svih osnovnih i srednjih škola preuzeli su po dva testa za ukupno 30.074 učenika s područja Osječko-baranjske županije. Plan je do polovice ožujka djecu kućnim BAT testovima testirati jednom tjedno i to u nedjelju navečer ili ponedjeljak ujutro uoči povratka u školske klupe nakon vikenda. Takvu je preporuku u Osječko-baranjskoj županiji odbilo 2090 roditelja, odnosno 6,8%. A mi smo provjerili kakva je situacija u jednoj od osječkih osnovnih škola. Školski tjedan u Osječkoj osnovnoj školi Antuna Mihanovića konačno podsjeća na neka stara vremena. Učenici su u školskim klupama, s izuzetkom njih nekoliko, kod kojih je uoči povratka u školske klupe nakon vikenda na kućnom testiranju utvrđena zaraza koronavirusom. Mi smo u petak, ujutro, znači prošli petak, preuzeli testove za sve naše učenike, nekih 700 komada za naših 350 učenika. Od tih 350 učenika, 15 roditelja je odbilo preuzeti testove, odnosno ne žele testirati svoje dijete i u ponedjeljak, prvi dan po obavljenom testiranju, 11 učenika nam nije došlo u školu jer su bili pozitivni na kućnom testu. Od njih 11, troje pohađa isti razred, pa je to brzo antigensko testiranje kod kuće ostale učenike u njihovom razrednom odjeljenju spasilo samoizolacije i online nastave. Izuzetak mogu biti samo učenici čiji roditelji nisu pristali na redovno testiranje. Testiranje ima za cilj ukidanje samoizolacije za učenike. Dakle, to je prvenstveni cilj, da se smanji samoizolacija i da se smanji mogućnost odlaska cijelih razreda na nastavu na daljinu. Želi se, znači, izbjeći nastavu na daljinu na način da učenik koji je zdrav, koji je negativan, ide u školu. Koji je pozitivan, ostaje kod kuće. To vrijedi i za sve učenike koji su u kontaktu sa zaraženom osobom bilo u školi, bilo izvan škole, odnosno u svom kućanstvu. Ako su negativni na testu, dolaze u školu. Reakcije većine roditelja za sada su vrlo pozitivne i ravnatelju ove škole nisu prijavljeni problemi s kućnim testiranjem od strane onih roditelja koji su na isto pristali. Svi su roditelji dobili upute, čak i video, o načinu na koji se može provesti, odnosno provodi testiranje ovim testovima koje smo im u petak podijelili. Testiranje ponedjeljkom ili nedjeljom navečer trebalo bi prema aktualnim preporukama potrajati idućih mjesec dana. U ovoj prvoj fazi, odnosno ovoj prvoj podjeli, zamišljeno je da se jedan test iskoristi sada za prošli vikend, nedjelju navečer ili ponedjeljak ujutro, ovisno kada roditelji mogu s obzirom na svoje radne obveze, a drugi test će se koristiti 27. odnosno 28. veljače, dan prije povratka ili i taj dan kad se djeca vraćaju u školu nakon drugog dijela zimskih praznika. Stvari bi se trebale promijeniti od 14. ožujka, kada se, prema trenutno važećim preporukama, ukida testiranje sve djece svakoga ponedjeljka, a škole će batove, koje će i dalje dobivati, dijeliti roditeljima samo u slučajevima kada se u razredu otkrije pozitivan slučaj. Kako nam za kraj poručuje ravnatelj Mandurić, redovno kućno testiranje učenika u mnogome je rasteretilo školski sustav. Stručnjaci i znanstvenici Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu u 2021. godini obavili su čak 1.750.000 analiza uzoraka mlijeka, 47.000 uzoraka tla, 6.000 analiza uzoraka vina, te su obilježili približno 115.000 životinja na području Hrvatske. U 2022. godini naglasak većine aktivnosti HAPIH-a bit će na klimatskim promjenama te prilagodbama poljoprivrednih aktivnosti. Izuzetno zahtjevna i gospodarski turbulentna 2021. godina u okruženju pandemije koronavirusa
Obilježeno je rad Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu, čiji su brojni vrhunski stručnjaci i znanstvenici svejedno ostvarili zapažene rezultate na svim područjima rada. Možemo biti zadovoljni s rezultatima koje smo ostvarili u prošloj godini, jer evo unatoč svim izazovima koje smo imali, možemo reći da su nam pozitivni trendovi gotovo u svim našim ustrojstvenim jedinicama. A kao što znate, Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu obuhvaća jako puno sektora u području poljoprivrede, tako da je to i od tla, sjemenarstva, rasadničarstva, stočarstva, zaštite bilja, voćarstva, vinogradarstva, evo možemo reći da gotovo u svim tim segmentima smo ostvarili u pojedinim dijelovima poslovanja pozitivne trendove. Ravnateljica HAPIH-a predočila je samo dio iznimno zapaženih rezultata ostvarenih po pojedinim stručnim područjima. Da smo vezano za analizu mlijeka napravili 1.750.000 analiza, da smo označili 115.000 životinja, da smo imali preko 6.000 analiza vina, isto tako nekih 47.000 analiza na uzorcima tla. Evo sada ne opterećujem brojkama, uglavnom to su impresivne brojke. Među brojnim nacionalnim i europskim projektima sve više prevladavaju oni s temom klimatskih promjena. S obzirom i na zajedničku poljoprivrednu politiku i zeleni plan, to su projekti koji se dotiču klimatskih promjena. Svjesni smo toga da klimatske promjene imaju jako veliki utjecaj i svjesni smo da se to događa sad i u vrlo kratkom vremenu. Tako da evo mi moramo pomoći sa neke svoje znanstvene i stručne strane poljoprivrednicima, u stvari i našoj kompletnoj poljoprivrednoj proizvodnji da izdrži te udare. Tako da naši projekti, evo baš u sektoru, recimo proizvodnje voća i vinogradarstvu, se temelje na tome da se u stvari daje nekakav odgovor na te promjene kojima smo izloženi. Što se tiče vinogradarstva i vinarstva, ravnateljica Sokolić ističe kako je sukladno klimatskim promjenama nužno korigirati dosljedašnje određene zone uzgoja vinove loze u Hrvatskoj. Slijedom zakona o vinu koji je izašao 2019. godine, mi smo evo prošle godine uspostavljeni su i regionalni uredi, zaposlili smo i vinske nadzornike, što će u svakom slučaju doprinijeti toj proizvodnji i u stvari na neki način i povećanju te sljedivosti i unapređenju proizvodnji kako u vinogradarstvu, tako i u vinarstvu. U jeku utvrđivanja nove nacionalne poljoprivredne strategije, koja se nužno usklađuje s pravilima Europske unije, HAPIH je spreman stručno pomoći domaćim poljoprivrednicima. S obzirom da smo svi svjedoci ovih poremećaja na tržištu i sve težom položaju naših poljoprivrednih proizvođača, ono što mi kao agencija možemo pomoći i dati svoj doprinos da nekakvoj stabilizaciji djelomično barem tih udara je to ta stručna i znanstvena i tehnička podrška našim proizvođačima, da im pomognemo bez nekakvih dodatnih troškova na povećanje produktivnosti i nekakvu racionalizaciju te same proizvodnje i uzgoja. Tako da evo u tom kontekstu planirali smo baš u području stočarstva ponuditi određene programe ishrane životinja, na primjer baš mliječnom govedarstvu, kako bi u stvari uz nekakvu izbalansiranu ishranu životinja dobili veću količinu mlijeka. Izvjesno je samo kako će HAPIH i u narednom višegodišnjem razdoblju imati jednu od ključnih uloga u opstanku, oporavku te po mogućnosti i razvoju hrvatske poljoprivrede u cjelini. Predstavnici hrvatskog naroda iz Crne Gore došli su u posjet Osječko-baranjskoj županiji. Cilj im je bolje se povezati i uspostaviti prijateljske odnose s matičnom državom. Našu su županiju, dodaju, izabrali jer izuzetno cijene župana Anušića i njegov doprinos ne samo razvoju Osječko-baranjske županije, već i obrani Hrvatske. Zajednička povijest, kultura i tradicija ono je što povezuje predstavnike hrvatskog naroda u Crnoj Gori i matičnoj zemlji. Iako ih je na posljednjem popisu stanovništva prije 11 godina bilo svega 6021, čime čine 0,97% ukupnog stanovništva u Crnoj Gori, trude se očuvati bogatstvo svog hrvatskog nasljeđa. Mi politički predstavljamo Hrvate u Crnoj Gori jer svjesni smo značaja da ne želimo i nećemo da se svedemo samo na folklorna društva, već i da se naš glas čuje kako bi što bolje afirmirali hrvatski identitet i zastupali sve ono što su vrijednosti našeg identiteta. Nažalost, taj politički trenutak u Crnoj Gori nije ni malo miran.
Mi dolazimo u jednom posebnom trenutku koji nosi određenu tjeskobu i za Hrvate i za druge nacionalne zajednice u Crnoj Gori. Ta tjeskoba je došla sa promjenom političkih i društvenih prilika nakon izbora od 30. kolovoza 2020. godine, ali malena hrvatska zajednica pokazuje i ovim otežanim okolnostima svoj vitalitet i snagu. Osječko-baranjsku županiju, geografski poprilično udaljenu, kažu nisu slučajno izabrali. Mi želimo razvijati, neću da kažem suradnju, već intenzivirati naše zajedništvo, hrvatsko zajedništvo sa Hrvatima, bilo gdje oni bili, a posebno sa Hrvatima koji su u Republici Hrvatskoj, a opet sa posebnim fokusom na one Hrvate koji su se dokazali i institucionalno, a kad je gospodin Anušić u pitanju, mogu reći i osobno, jer znamo njegov životopis i nama je čast što smo danas ovdje sa njim, a kad kažem čast, svjesni svega onoga što je on radio i uradio i prije nego što je stupio na ovu dužnost, kada je trebalo braniti i odbraniti Hrvate na ovim prostorima i mi cijenimo tu žrtvu. Usto dodaje Vukasović, župan Anušić poznati i po svojoj brizi za Hrvate van domovine, bilo da je riječ o Vojvodini, Bosni i Hercegovini ili evo sada Crnoj Gori. Razgovarali smo o onome što je u zadnje vrijeme politički vrlo aktualno u Crnoj Gori, to su naravno sve ove aktivnosti koje se događaju i oko vlade i oko svega, a i naravno prvenstveno o budućnosti, kako na koji način unaprijediti suradnju i rad. Ono što je bitno za reći to je da je hrvatska vlada unazad nekoliko godina intenzivnije počela se baviti i komunicirati i pomagati naše zajednice kako u Crnoj Gori, tako naravno i Vojvodini i Bosni i Hercegovini. I evo i to mi je drago čuti i njihova iskustva su pozitivna. Župan i njegovi suradnici dobili su i poziv za uzvratni posjet i dolazak u Boku Kotorsku. Mi ćemo također posjetiti Crnu Goru, otići ćemo, vidjet ćemo na način kako i na koji način žive tamo naši ljudi, kako im se može pomoći, kako politički im dati podršku svim onim njihovim aktivnostima, željama i htjenjima da kvalitetnije i bolje sudjeluju u radu i političkom i društvenom i svakom drugom Crne Gore. Hrvati su nažalost zbog političkih igara na prošlim izborima u Crnoj Gori ostali bez predstavnika u parlamentu, no nadaju se da će se u međuvremenu situacija smiriti te da će se i kroz parlament moći izboriti za bolji položaj. Zbog funkcionalne reorganizacije policije na razini MUP-a dolazi do promjena i na lokalnim razinama. Tako se policijska postaja Čepin pripaja prvoj policijskoj postaji Osijek te postaje ispostava. Suštinski se ništa neće mijenjati u nastojanju da se i dalje očuva nizak udio kojim ova općina sudjeluje u ukupnom broju kaznenih i prekršajnih djela. Dosadašnja policijska postaja Čepin pokrivala je veliko područje nadležnosti, a dobre rezultate u radu nastojat će očuvati i nakon budućeg pripajanja prvoj policijskoj postaji Osijek. Od ukupnih kaznenih djela na području policijske uprave Osječko-baranjske na policijsku postaju Čepin otpadalo je znači 3,1% ukupnog broja kaznenih djela, isto tako 3,8% prekršaja. Što je znači dobro, možemo reći da je područje sigurno, da se građani osjećaju sigurno i da nemamo neku veliku problematiku na ovom području. Podaci su izneseni u okviru informativnog susreta kojemu su nazočili načelnici općina nad kojima je policijska postaja Čepin imala područje djelovanja. Svima je cilj nastaviti u okviru svojih djelokruga s onim aktivnostima koje će doprinijeti da se na lokalnom području očuvaju dobre statistike. Na području naših općina odradili smo i značajne infrastrukturne projekte koji su pridonijeli sigurnosti svih sudionika u prometu sa osobitim naglaskom na bicikliste. Tu bih istaknjala izgradnju kružnog toka u Čepinu, izgradnju pozivnog semafora za usporivanje prometa u općini Šodolovci, a u samom Ernestinovu izgradnju pozivnog semafora za usporivanje prometa, postavljanje kamere za nadzor brzine, izgradnju ceste kao crne točke, otklanjanje opasnosti sa nje i uskoro krećemo i na sanaciju samih nogostupa uz glavnu državnu cestu. U samoj općini Čepin koja ulazi u sigurna područja bez dakle velike problematike i nadalje će biti nazočna policija u buduće dakle s ispostavom. Ništa se neće mijenjati ukidanjem policijske postaje i uspostavom policijske ispostave. Policija će čak više biti prisutnija nego što je do sada bila na ovom području. Evo kako je načelnik gospodin Bece rekao da su niske stope kriminaliteta bile na području naših općina, a to je mislim zato što smo i općina Čepin i sve ostale općine koje su na području njihovog djelovanja imala jednu korektnu i odličnu suradnju u prevenciji, znači mogući neki i kazneni djela i prekršani i svega onog ostalo za čega policija je. S reorganizacijom postaje u ispostavu u Čepinu će se krenuti čim se donese novi pravilnik o unutarnjem redu.
Tijekom veljače tradicionalno se održava tjedan psihologije diljem Hrvatske. Izostavljen nije ni Osijek. Tako će Osječko društvo psihologa provoditi razne besplatne aktivnosti na temu mentalnog zdravlja. Pandemijska kriza negativno je utjecala na psihičko stanje mnogih, stoga je naglasak ovoga 15. tjedna psihologije upravo na tom problemu. Stigma o psihološkoj pomoći i dalje je prisutna među ljudima. Upravo zbog toga društvo psihologa diljem Hrvatske već 15 godina jedan tjedan u veljači posvete približavanju struke javnosti. Što su psiholozi i čime se oni bave, kako mogu doći do nas, znači za koje sve potrebe njihove služimo, kakvu oblik podrške, pomoći im pružamo i tako dalje. A zapravo želimo približiti javnosti da svatko može u bilo kojem trenutku života zatrebati psihologa, da to nije ništa strašno i da smo tu da pomognemo i pružimo podršku. Tjedan psihologije ove godine posvećen je mentalnom zdravlju. I vezano zapravo uz cijelu ovu situaciju sa koronavirusom i s time da više manje ne živimo 2 godine normalno, puno je zapravo pogođeno, posebice mladih, znači nekako su nam najkritičniji djeca i adolescenti, ali pogađa naravno i odrasle i svu dob, od financijskih do zdravstvenih problema, a sve ukupno to utječe na mentalno zdravlje. Stoga su i sve aktivnosti ovoga tjedna vezane upravo za to. Recimo u četvrtak ću držati jedno online predavanje po pitanju očuvanja psihičkog zdravlja za vrijeme korona krize. Kolegica Marina Kotrla-Topić će održati znanstvenu tribinu gdje će predstaviti rezultate projekta koji su se baš bavili pitanjem mentalnog zdravlja kod učenika, znači utjecajem jel na školovanje, ali i na roditelje i učitelje. Tako da smo nekako cijeli program posvetili tome. Osim u Osijeku, aktivnosti se održavaju SOS dječjem selu Vladimirevici. Kolegica Kristina Krulić-Kuzman vodi tamo radionice za djecu, roditelje i stručne suradnike, isto vezano zapravo u očuvanju mentalnog zdravlja, a imamo i dosta bogat program priređen od kolegica u Đakovu. Dodatne informacije o svim nadolazećim aktivnostima mogu se pronaći na službenim web stranicama Društva psihologa Osijek. Ali kompletno sve aktivnosti ove uživo i online su zapravo besplatne i nekako nam je za sve to cilj približiti se građanima i uspostaviti što bolju suradnju s njima. Tjedan psihologije traje do 20. veljače, a vi još uvijek imate vremena priključiti se i fokus staviti na sebe i svoje mentalno zdravlje. Vrijeme za sebe je ključno. Često ljudi imaju neki osjećaj grižnje savjesti, pretrpane rasporede i tako dalje i nikako ne pronađu to neko vrijeme za sebe. Kao što brinemo o svemu drugom, kao što moramo naći vrijeme za popit tabletu, tako moramo naći i vrijeme da budemo sami sa sobom. Ovako je izgledao spektakularni sinoćni doček posljednjem velikom pojačanju nogometnog kluba Osijek Kristijanu Lovriću pod dno zapadne tribine stadiona Gradski vrt, koje su njemu i treneru Nenadu Bjelici priredili najvatreniji navijači bijeloplavih. Sjajna atmosfera i zajednička bijeloplava želja da s Kristijanom Lovrićem osječki prvoligaš u nastavku sezone osvoji barem jedan od 2 domaća trofeja u prvenstvu i kupu Hrvatske, prelila se na cijeli grad na Dravi. 26-godišnji dosadašnji napadač Gorice u posljednjim trenucima zimskog prijaznog roka potpisao s Osijekom ugovor na 4,5 godine. Mislim da je već jučerašnjim danom vidio koliko je dobro došao među navijačima, danas isto tako u slačionici sa igračima. Svi smo jako sretni što je tu među nama i nadamo se da će nam pomoći u ostvarenju naših ciljeva. Htio bih se zahvaliti trojici ljudi koji su najzaslužniji što se uopće dogodio ovaj transfer, to je naš predsjednik Ferenc Akalj, naš direktor kluba Vlado Čohar i naravno Kristijan koji je unatoč drugim ponudama odlučio se ipak za Osijek jer vidi Osijek kao jednu sredinu u kojoj se može nogometno i ljudski dalje razvijati. Tako. Stvarno nisam ni u najluđim snovima mogao zamišljati da će moj dolazak izgledati ovako. Hvala svima koji su se okupili, koji su me podržali prilikom mog dolaska, ali jednostavno ovo mi jako puno znači. Zahvalio bih se naravno svom bivšem klubu Gorici koji mi je ovoga omogućio ipak i pustio me da dođem ovdje da svoju želju ispunim. Hvala naravno mom treneru, gospodinu Bjelici, hvala naravno i mom prijatelju velikom Bojanu, Mihi, svi oni koji su napravili bili uz mene da se ovaj transfer ostvari, jer ovo je za mene jedna velika stvar i nadam se i očekujem samo velike stvari na ovom putu u Osijeku. Neslužbeno,
Gorica će dobiti nešto manje od 2 milijuna eura oštete, te oko 20% od sljedećeg Lovrićevog transfera i potencijalne bonuse od Osijekovih nastupa u europskim natjecanjima, dok će igrač u Osijeku zarađivati 300 tisuća eura godišnje. Samo u ovoj sezoni Lovrić je za Goricu odigrao 21 prvenstvenu utakmicu uz 7 pogodaka i 5 asistencija, a dodao je tome 3 nastupa uz 3 pogodka u Kupu Hrvatske. Naravno da očekujemo od Kristijana najprije da što prije ozdravi, a onda da se što prije i što bolje adaptira na našu momčad. Pozna ligu, pozna Osijek, zna koja su očekivanja, tako da igrače koji se zna nositi sa pritiskom, o brojevima ne moram govoriti, svi ih znate, tako da što očekujemo od njega da nastavimo u istom stilu kako je igrao i u Gorici. Bila je dosta neizvjesnosti od samog jutra, smo bili svi na iglama, da li će se to realizirati, hoće li Gorica pristati, hoće li ovo ono, ali jednostavno kad ja sam osjetio u sebi da je to, da to tako mora biti, moji ljudi koji rade sa mnom, Robi, moji menadžeri, moja žena, svi su osjetili da je to pravi trenutak da se ovdje dođe, tako da nije bilo sumnje nikakve i jednostavno kad su javili da dolazim, to je meni bilo ispunjenje mog sna. Jednostavno Osijek je bio moj prvi izbor cijelo vrijeme, bez obzira na ponude izvana ili iz Hrvatske, Osijek je bio moj prvi izbor, što znaju ljudi koji mene i vode i moji prijatelji, tako da to je što se toga tiče tako. Prije nepune 3 godine Lovrić je također žarko želio NK Osijek, ali mu je tadašnji vodstvo kluba, dakle ono prije Bjeličinog dolaska, dalo negativan odgovor i olako se odrekla tada višestruko jeftinijeg, a već tada odličnog napadača. Iskreno, gledajte, sve se događa s nekim razlogom i ja mislim da tad su ljudi imali razloga da me ne dopeljaju, da me ne dovedu ovdje, jednostavno i ne bi se, niti se ljutim na ikoga, ja sam i tad, kao što ste rekli, imao sam volju i želju doći ovdje, ali jednostavno evo nije se ostvarilo, međutim sad se ostvarilo, najljepši mogući moment za mene, jer Osijek je od tada narasto još i više i još je konkurentni, tako da mislim da sam došao u najbolji mogući trenutak. Kristijan Lovrić, koji privodi kraju oporavak od lakše ozljede, stječe pravo nastupa za NK Osijek u derbiju 25. kola prve HNL, kada će 27. veljače u Gradskom vrtu gostovati zagrebački Dinamo. U četvrtak će prevladavati djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivo do umjereno na oblaku. U unutrašnjosti zemlje početkom dana lokalno može biti kratkotrajne magle ponajprije na istoku. Puhaće umjeren jugozapadni i zapadni vjetar koji će popodne jačati, pa u višim predjelima može imati i olujne udare. No prema kraju dana će oslabiti. Jutarnje temperature zraka kretat će se od minus 1 do 5 Celzijevih. U najtoplijem dijelu dana očekuje se većinom između 11 i 16 stupnjeva. Bilo bi to sve što smo pripremili u Dnevniku. Hvala vam lijepa na pozornosti i gledanju i ostanite dalje uz naš program. Doviđenja!